Bok, ja sam Matej i predstavit ću vam novi set elektronskih bubnjeva proizvođača Nux, model DM7X. Zašto odabrati elektronski set bubnjeva umjesto akustičnog? Ako imate problema s prostorom, elektronski setovi su manji, sklopivi, lakše za prenositi. Ako imate problema sa susjedima, uključite slušalice i problem je riješen. Elektronski setovi također nude više zvukova od akustičnih setova. Uz masivniju konstrukciju, DM7 nudi potpuno nove pedove koji su konstruirani u suradnji sa proizvođačem Opni Remo. Ti mrežasti pedovi su rijetkost kod elektronskih setova u tom cjenovnom razredu. Osjetljivi su na dinamiku sviranja i mogu se prilagođavati kao i prave opne na akustičnom setu. Komplet uključuje sve što je potrebno za sviranje. Snare, bas, 3 toma, hi-hat, 2 crash činele i ride činela. Uz to dobivate i bas pedalu, što je opet rijetkost za elektronske setove tog cjenovnog razreda. Modul na DM7 je nov i nudi 30 različitih samplova akustičnih bubnjeva, udareka i elektronskih zvukova. Ti zvukovi grupirani su u 6 skupina: pop, rock, metal, jazz, percussion i electronic. Svaka od ovih grupa ima i 8 verzija. Ako vam se ne sviđa određeni zvuk u setu, možete ga promijeniti. Modul također nudi 3 efekta: reverb, kompresor i overdrive. Ima ugrađeni metronom i neke unaprijed postavljene vježbe koje možete naći u meniju Coach. Modul također nudi mogućnost povezivanja preko Bluetootha sa telefonom ili računalom kako biste mogli svirati sa svojim omiljenim pjesmama. Proizvod možete detaljnije pogledati na web stranici musicmax.hr.